I bijeli Hrvati ne samo da se jasno spominju u više povijesnih izvora iz ranog srednjeg vijeka, nego se štoviše trag o njihovu etnikumu u Poljskoj održao sve do 19. stoljeća. Ja sam susreo u vrijeme svoga studija u Rimu kolegu iz Amerike, potomak Poljaka, koji me molio da mu protumačim kako to da se njegov pradjed, koji je uselio u Sjedinjene Američke Države oko 1850. mogao registrirati kao bijoliji Hrvat. I ja sam shvatio odmah da je još do sredine 19. stoljeća u blizini Krakova kod nekih ljudi, možda u zabačenim selima, živjela ta svijest o pripadnosti posebnom jednom plemenu ili narodu. A da ovo nije tek obiteljska legenda studentskog kolege dr. Rebića, svjedoči izvještaj useljeničke komisije Američkom senatu iz 1911. godine, gdje se na stranicama 40, 43 i 105 kaže da se u SAD potkraj 19. stoljeća uselilo 100.000 ljudi iz Poljske, koji su se deklarirali kao bijelo Hrvati.